Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Prva godina javnog djelovanja, svezak drugi, dio drugi, 91. poglavlje. Zastrta u aqua speciosa. Dan je tako jezovit, te nema ni jednog hodočasnika. Kiša pljušti i dvorište se pretvorilo u plitku lokvu, po kojoj pluta suho lišće koje je došlo tko zna odakle, a doneseno od vjetra koji huji i drma vratima i platnom na oknima. U kuhinji i no ikada, jer se vrata moraju držati jedva pritvorenima kako bi se spriječilo da kiša ne ulazi u nju, dimi se i suzi se i kašlje se, jer vjetar vraća dim natrag. I imao je pravo Salomon, mudro je Petar, tri stvari čovjeka teraju. Svadljiva žena, a nju sam ostavio da se u kafarnaumu svađa s drugim zetovima, ognjište koje dimi i krov koji propušta vodu. A to dvoje ovdje imamo, ali sutra ću ja misliti na to ognjište. Ići ću na krov, a ti i ti i ti, Jakov, Ivan i Andrija, doći ćete sa mnom. Kamenim pločama ćemo povisiti dimnjak i napraviti mu krov. A gdje ćeš naći ploče? Pita Toma. Na strehi. Ako ondje kiši, nije kraj svijeta. Ali ovdje? Zar ti je žao što se tvoje jelo više neće ukrašavati sa čađavim suzama? Kako ne? Samo kad bi uspio. Gledaj kako sam namazan. Kiši mi na glavu kad stojim ovdje uz vatru. Izgledaš kao kakvo egipatsko čudovište, kaže Ivan smijući se. I doista, Toma ima čudne crtice po napuhanom i dobročudnom licu. Prvi se smije on, uvijek veseo, a smije se i Isus, jer upravo dok Toma govori padne mu jedna nova kap puna čađe na nos i po mu vrh. Ti koji si vještak za vrijeme, što kažeš? Hoće li dugo trajati ovako? Pita Petra i Škariot, koji se od nekoliko dana Savi izmijenio. Sad ću ti znati kazati. Idem se igrati astrologa. Kaže Petar pa ide na vrata i otvara ih malko više pružajući van glavu i jednu ruku. Zatim izreče svoj sud. Vjetar nizak i od juga. Toplo ima gluština. Mm, malo je... Petar zašuti, Potom se uvlači polagano u kuhinju i pritvara vrata, ostavljajući tek uski otvor paviri. Što je? Pitaju trojica ili četvorica. Ali Petar daje znak rukom da šute. Gleda. Zatim kaže šapčući. Ona žena je. Napila se vode iz dence i uzela je svežanj pruća koji je ostao na dvorištu. Sva je mokra. Sigurno ne gori vatru. Odlazi, idem za njom. Hoću da vidim. Izašao je oprezno. Gdje li može boraviti da može biti uvijek ovdje blizu? Pita Toma. I da može biti ovdje po ovom vremenu? Kaže Matej. Svakako ide u selo, jer je i prekjučak kupovala kruh. Kaže Bartolomej. Prilično je postojana kad može onako biti pokrita velom. Primjećuje Jakov Alfev. Ili ima neki velik razlog? Završava Toma. Je li to pak doista ona o kojoj je jučer govorio onaj judejac? Pita Ivan uvijek su tako dvolični. A Isus uvijek šuti kao da je gluh. Svi gledaju u njega, sigurni da on zna, ali on radi s oštrim nožem na komadu mekanog drva, koje se malo po malo mijenja u zgodnu veliku vilicu za vađenje kuhanog povrća iz vrele vode. A kad je završio, pruža Tomi svoje dijelo, koji se upravo čitav posvetio kuhinji. Baš si valjan učitelju, ali hoćeš li nam reći tko je? Jedna duša, za mene ste svi duše, ništa drugo. Muškarci, žene, starci, djeca, duše, duše, duše. Bijele duše djece, plave duše dječaci i djevojčice, rumene duše mladići i djevojke, zlatne duše pravednici, duše od pakline grešnici. Ali samo duše, samo duše. I smiješim se bijelim dušama jer mi se čini da se smiješim anđelima i počivam među rumenim i plavim cvijećem dobre mladeži i veselim se zbog dragocijenih duša pravednika i mučim se pateći da učinim dragocijenima i sjajnima duše grešnika. Lica, tjelesa, ništa. Ja vas poznajem i prepoznajem po vašim dušama. A kakva je duša ona? Pita Toma. Jedna duša koja je manje znati željna negoli duša mojih prijatelja, jer ne istražuje, ne pita, Odlazi i dolazi bez riječi i bez pogleda. Ja sam mislio da je bludnica ili gubava, ali sam se razuvjerio jer, učitelju, hoćeš li me prekoriti ako ti nešto kažem? pitaš Kariot idući sjesti na tlo do Isusovih koljena. Posve drugčiji, ponizan, dobar, čak ljepši u tom svom skromnom držanju nego li je kad je naduveni i bahati juda. Neću te prekoriti, govori. Ja znam gdje stanuje, Jedne večeri sam išao za njom, pretvarajući se da idem uzeti vode, jer sam opazio da uvijek u mraku dolazi na zdenac. Jednog jutra našao sam na zemlji srebrnu ukosnicu, upravo na rubu zdenca, i shvatio sam da ju je ona izgubila. Pa dobro, boravi u jednoj drvenoj kolibici koja je u šumi. Možda ta kolibica služi seljacima, ali je napola trula, a ona je na nju stavila pruće da služi kao krov. Možda želi onaj svežanj pruća za to. To je jedna jazbina. Ne znam kako može u njoj boraviti. Jedva bi bila dovoljna za veliko pseto ili za sitnog magarčića. Bila je večer s mjesečinom pa sam dobro vidio. Kolibica je napol zakopana u kupinu, ali unutra je prazna i nema vratiju. Zbog toga sam se razuvjerio i shvatio sam da nije žena sramotna života. To nisi smio učiniti, ali budi iskren. Jesi li učinio više od toga? Ne, učitelju. Želio sam je vidjeti jer je još od Jerihona opažam i čini mi se da poznam njezin korak tako lagan kojim ide brzo kamo hoće. I njezin struk mora biti gibak i lijep. Da, to se shvaća unatoč svim tim haljinama. Ali se nisam usudio uhoditi je dok je lijegala na zemlju. Možda je skinula veo, ali sam je respektirao. Isus ga gleda vrlo čvrsto, onda kaže. I zbog toga si trpio ali si kazao istinu. I ja ti kažem da sam zadovoljan s tobom. Drugi put će te još manje stajati biti dobar. Sve je u tome da se napravi prvi korak, dobro juda. I miluje ga. Vraća se Petar. Učitelju, pa ta žena je luda. Znaš li gdje je? Gotovo na obali rijeke u jednoj drvenoj kućici ispod jedne šikare. Možda je nekad služila kojem ribaru ili drvo sječi, tko zna ali nikad ne bi pomislio da je na tom vlažnom mjestu prosjelom u jednom jarku ispod spleta kupina jedna siromašna žena. I rekao sam je, govori i budi iskrena, jesi li gubava? Odgovorila mi je u tili čas, ne. Kazao sam, zakuni se, a ona kunem se. Pazi, ako jesi, a ne kažeš i dolaziš blizu kuća, a ja doznam da si nečista, da ću te kamenovati. Ali ako si progonjena, ako si lupežica ili ubojica i stojiš tu od straha prema nama, ne boj se nikakva zla. Ali sad iziđi odatle. Ne vidiš li da si u vodi? Jesi li gladna? Je li ti zima? Dršćeš. Star sam, vidiš li, ne udvaram ti se. Stari pošten, za to me poslušaj. Tako sam kazao, ali nije htjela doći. Naći ćemo je mrtvu, jer je doista u vodi. Isus je zamišljen, Gleda dvanaest lica koja gledaju njega, zatim kaže: Što kažete, što da se učini? Pa odredi ti, učitelju. Ne, hoću da prosudite vi. To je stvar u kojoj je u pitanju i vaš dobri glas. Ja ne smijem povrijediti vaše pravo da svoj dobar glas štitite. U ime milosrđa, ja kažem da je ne smijemo ostaviti ondje, kaže Šimon. A Bartolomej, rekao bih da je za danas stavimo u veliku sobu. Ne idu li u nju hodočasnici? Može ući i ona? Napokon stvori je kao i svi drugi, komentira Andrija. A onda danas ne dolazi nitko, pa zato, primjećuje Matej, predložio bih da je za danas ugostimo, a sutra da kažemo upravitelju posjeda. On je dobar čovjek, kaže Juda tadej. Imaš pravo, krasno. A ima toliko staja i praznih. Staja je još uvijek kraljevski dvor prema onoj potopljenoj baračici, kliče Petar. Onda joj hajde reći, potiče Toma. Mladi još nisu govorili, primjećuje Isus. Za mene je dobro što ti učiniš, kaže bratić Jakov, a drugi Jakov s bratom u jedan glas i za nas. Ja sam mislio na zlosretan slučaj da bane koji farizej, kaže Filip. Oh, misliš li da nas ne bi optužili pa da pođemo i u oblake? Ne optužuju Boga jer je daleko, ali kad bi ga mogli imati uzase, kao što su ga imali Abraham, Jakov i Mojsije, prekoravali bi ga. Tko je za njih bez grijeha, kaže Juda iz Kriota. Onda joj pođite kazati da se skloni u veliku sobu. Pođi ti, Petre, sa Šimunom i Bartolomejem. Stariji ste pa ćete prouzrokovati manje zbunjenosti kod žene. I kažete joj da ćemo joj dati toplu hranu i jednu suhu haljinu. To je ona što je ostavio Izak. Vidite li da sve dobro dođe i ženska haljina koja je dana jednom muškarcu. Mladi se smiju jer mora da je ta haljina imala neku smiješnu pozadinu. Trojica starih odlaze i vraćaju se domalo. Bilo je natezanja, ali je napokon došla. Zakleli smo joj se da je nećemo nikada uznemiravati. Sad joj nosim slame i haljinu. Daj mi povrća i komad kruha, da nas nema ni što jesti. Doista tko bi išao naokolo po ovom potopu? Dobri Petar odlazi sa svojim blagom. A sad svima jedna naredba. Ni iz kojeg razloga ne smije se ići u veliku sobu. Sutra ćemo providjeti. Priučavajte se činiti dobro radi dobra, bez znati želje i želja da od dobra imate razonodu ili što drugo. Vidite li, žalostili ste se što danas navodno nećemo učiniti ništa korisna. Iskazali smo ljubav bližnjemu. A što smo većeg mogli učiniti? Ako je ona, a sigurno jest, jedna jadnica, zar joj ne može naša pomoć dati okrepu, toplinu, zaštitu i te kako dublju od malo hrane, bjedne haljine i čvrstog krova što smo joj dali? Ako je krivac, grešnica, stvor koji traži Boga, zar naša ljubav neće biti najljepša pouka, najsnažnija riječ, najjasniji putokaz da je dovedena na Boži put? Petar ulazi vrlo polagano i sluša svog učitelja. Gledajte, prijatelji, Izrael ima mnogo učitelja i govore, govore, ali duše ostaju kakve jesu. Zašto? Jer duše čuju riječi učitelja, ali gledaju i njihova dijela. Dijela uništavaju riječi. I duše ostaju gdje su bile, a ako još i ne nazaduju. Ali kad učitelj čini ono što govori i postupa sve to u svakom svojem dijelu, pa ako obavlja i samo materijalna dijela, kao što su dati jedan kruh, jednu haljinu, konak tijelu bližnjega koji trpi, postizava da duše napreduju i stižu k Bogu, jer njegova ista dijela kažu braći, jest Bog i ovdje je Bog. Ah, ljubavi, u istinu kažem vam da tko ljubi spašava sama sebe i druge. Dobro kažeš, učitelju, ona žena mi je kazala, blagoslovljen bio spasitelj i onaj koji ga je poslao i svi vi s njime. I htjela je meni siromašnom čovjeku poljubiti noge. I plakala je ispod svoga gustog vela. Ma. Nah. Sad se nadajmo da neće stići kakva noćna ptica iz Jeruzalema ako ne. Hatko će nas spasiti. Spasit će nas naša savjest od suda našeg oca. Tako je dosta, kaže Isus. I sjedne za stol pošto je blagoslovio i prikazao hranu. Sve svršava.